Dobar dan svima. Evo, nakon sjednice Gospodarsko-socijalnog vijeća ispred Hrvatske udruge poslodavaca, želim potvrditi ovo što je ministar rekao. Najduža i najkonkretnija rasprava vodila se upravo o prijedlogu izmjena i dopuna Zakona o radu. Hrvatska udruga poslodavaca smatra da je Hrvatskoj potreban moderan i fleksibilan Zakon o radu. Kao poslodavci mi se dnevno susrećemo sa ogromnim problemima u nedostatku radne snage. Ono što je činjenica je da dnevno mladi ljudi, talentirani ljudi i kvalitetni zaposlenici odlaze s tržišta rada, iseljavaju se u druge zemlje i dodatno na to negativna demografska situacija jako negativno utječe na samo tržište rada. Ono što bih isto htjela napomenuti je da radno aktivni zaposlenici se iseljavaju u države sa fleksibilnijim radnim zakonodavstvom, što je upravo ono što Hrvatska udruga poslodavaca već dugo tvrdi, a to je da rigidno radno zakonodavstvo ne doprinosi zaštiti radnih mjesta niti zaštiti zaposlenika, upravo suprotno. Baš fleksibilno radno zakonodavstvo djeluje na otvaranje novih radnih mjesta, djeluje na dodatnu edukaciju, na napredovanje zaposlenika i na povećavanje standarda naših zaposlenika. Iz tog razloga Hrvatska udruga poslodavaca je dalje inzistira na donošenju modernog i fleksibilnog zakona o radu i raduje nas upravo da smo se sa ministrom Piletićem dogovorili da počinjemo rad na novom zakonu o radu koji će upravo implementirati ove naše zahtjeve. Danas smo raspravljali o izmjenama i dopunama koje su u zakonu o radu implementirale dvije direktive Europske komisije, a također i određene elemente vezane uz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Želim naglasiti da ove izmjene ne doprinose modernizaciji tržišta rada, ali osim što ne doprinose modernizaciji i fleksibilnosti, one su ugradile i određene manjkavosti u sami zakon, zbog čega mi iz principijelnih razloga nismo mogli podržati ove izmjene. Riječ je u prvom redu o odredbama koje diskriminiraju naše zaposlenike na način da članovima sindikata daju određene prednosti u odnosu na zaposlenike koji nisu članovi sindikata. Mi to ne možemo podržati. Hrvatski poslodavci neće dijeliti svoje zaposlenike ovisno o tome da li su članovi sindikata ili nisu. Mi nećemo isplaćivati ljudima božićnice i nagrade ovisno o tome da li su članovi sindikata ili nisu. Tako da ćemo mi u praksi vjerojatno ispraviti ovu nepravdu koja se pokušava implementirati u ovaj zakon o radu. Ali evo, kao što sam rekla, ono što je nama užasno važno, to je da mi nastavljamo sa ministarstvom rada raditi na novom i modernijem zakonu o radu. Hvala.